Pozdrav prijatelji, trputac je ljekovita biljka, sok od trpuca jača oči i poboljšava vid. On je koristan kod bolova i probadanja u uhu. Sok od trpuca koristi se za ispiranje kod zubobolje i rana u ustima. Oblog od trpuca koristan je za umorne noge, rane, opekline, kurje oči i kod uboda insekata. Za pripremu obloga od trpuca trebamo svježi list trpuca. Svježi list trpuca izvaljajte valjkom za tijesto. Zatim prislonite na zahvaćeno područje. Koristite prema potrebi. Veliki pozdrav do sljedećeg videa.